Poštani gledatelji, hvala Isus i Marija, dobrodošli u još jednu emisiju Poznaj Bibliju. Naša tema je novac i odnos prema bogatstvu u Bibliji. To je aktualna tema, svi smo mi nekako uh, zalutamo i previše otiđemo u taj lov i borbu za materijalnim stvarima, zaboravimo na ovo duhovno i baš kroz ovu temu želimo obratiti pozornost na to da je ipak unatoč materijalnim stvarima koje su neophodne uh, duhovno je važnije i potrebnije svima nama. Naš gost je velečasni Darko Tomašević, profesor na KBF u Sarajevu, bibličar, zapravo dekan KBF u Sarajevu. Hvala nisu si Marija i dobro nam došli. Hvala nisi Marija i vama. Pozdrav svim gledateljima Laudato televizije. Na početku malo o povijesti novca i novcu kao takvom. Sve je krenulo s trampom, kasnije je došlo do kovanja novca. Tako je i u Bibliji bilo da ma evo spomenuli ste što se tiče novca novac je dakle nešto s čime se čovjek od samih početaka nekako susretao i biblija je željela ili željela je pratiti čovjeka i u njegovim potrebama i u njegovim nadanjima i u onome s čime je, i kako je živio što se tiče samoga novca u bibliji rekli ste da mi danas živimo u nekome vremenu gdje je novac važan ono što je najvažnije ili zbog čega mi gledamo Bibliju i zbog čega želimo ju upoznati, jest želimo čuti i vidjeti što nam Bog govori o samim situacijama životnim u kojima se susrećemo, a u tome je u ovome kontekstu današnje emisije o samome novcu. Dakle, što je Bog, što nam Bog progovara ili što nam želi reći na koji način se mi trebamo odnositi prema samome novcu. I kako bi se trebalo odnositi prema novcu? Pa, dakle, odnos prema novcu vidjet ćemo u Svetome pismu je raznolik. S jedne strane to jest Boži blagoslov, ali s druge strane u biti ono zbog čega novac čovjek ima novac jest da ne bude novac taj koji će gospodariti čovjekom, nego da, se, nego da bude čovjek taj koji će gospodariti novcem, to jest koji će se znati služiti novcem u najboljem u najboljem slučaju ili dakle u, u, u najboljim prilikama životnim, a to je kao što ćemo malo kasnije kad budemo razrađivali temu, biti reći da čovjek mora misliti na onoga tko nema novaca. Zašto? Dakle, naime, počeci, počeli ste pitati, počeci samoga e, novca u Svetome pismu i ne samo u Svetome pismu, nego inače u ljudskom rodu potiču od toga da su ljudi koristili <laughs> ili novac ili svoja dobra da bi, se, da bi došlo do neke robne razmjene. Naime, živeći i privređujući na neki način, ljudi su imali određenih materijalnih stvari. Bilo to, ne znam ja, da li su to životinje, da li su to biljke, dakle, povrće, voće ili nešto, imali su u dovoljnoj mjeri, a onda su za uzvrat uz to što su čega su oni imali dovoljno, htjeli su se s nekim zamijeniti za nešto čega nisu imali. I upravo u toj nekoj, recimo prvi početci toga odnosa prema novcu, jest upravo ta robna razmjena, razmjena dobara između ljudi, onoga što čovjek ima, a što nema, što mu je potrebno za život ili što bi mu pomoglo u njegovome životu. Kroz Bibliju, čitajući redke uh, nailazimo na često spominjanje novca i na različite valute. Pa ne bi otiži sad previše u detalje, ali koje su najčešće mjerne jedinice za novac i što je bio novac zapravo sve? Dakle, što se tiče svetoga pisma, sveto pismo, budući da je, evo, biblijski ljudi su živjeli na područjima Palestine, na područjima svete zemlje, gdje su se ukrštale i različite kulture, ali su se ukrštali i različiti svjetovi, to jest različiti ev, gospodari koji su u tadašnje vrijeme ili kroz povijest biblijskih ljudi koji su živjeli i imali utjecaja kako političkog, tako ekonomskoga, koji su onda kroz svoj način života donosili i svoj novac koji su koristili. Tako da se prije svega, u biblijski ljudi su nekako imali tri vrste novaca. Imali su svoj novac, židovi, to je prije svega bio šekel, zatim su koristili grčki novac, grčki novci koji su prije svega bili drahma i mna, od kojih spominjemo ili su nam iz Novog Zavjeta jedan ili drugi poznati, i sljedeći novac koji se najčešće koristiva, to je bio rimski novac ili rimski denar. Znači zbog utjecaja evo rimskog svijeta, rimskog carstva, normalno da su kroz svoju kroz ekspanziju ekonomsku i političku širili su i svoj novac, a budući da je grčka kultura ranije koja je bila dominantna, također bila dominantna na područjima svete zemlje, onda su i novci koji su se koristili u grčkome svijetu bili prisutni e, i u e, područjima područjima svetoga e, svetopisamskih ljudi koji su, koji su živjeli prije svega područje palestine kao što smo već ranije rekli na početku je bila trampa zamjena robe, robe za robu međutim ljudi su vidjeli da je to komplicirano i kasnije su prešli na novac na početku je bio kovani novac od čega se kovao novac i da, znači dakle, u početku, kao što rekoh, bila je razmjena novaca, razmjena dobara, Trumpa. Nešto, kao što rekoh, imate vi, nemate nešto drugo, pa su onda ljudi razmjenjivali novce, razmjenjivali dakle dobra. Pa tako, ne znam, nija, ako si imao ovaca, a htio si nabaviti, ne znam, nija, krave ovce, krave volove, konje ili nešto drugo, dolazili do razmjene. Međutim, Posebno ako se razmjena vršila na neka udaljena područja, ako su to, ne znam, nije trebalo, ne znam, na krdo ovaca eh, voditi 20, 30, 50, 100 km u neka područja, to nije uvijek bilo lako. Znači, zahtjevalo je onda i puno vremena. Tako da su ljudi negdje od 7. stoljeća prije Krista eh, počeli su eh, koristiti eh, prije svega plemenite metale da bi od njih pravili određene znači, vrijednosti koji su onda vagali i onda e, za s time e, vršili robnu razmjenu. Naime, nisi morao recimo tako voziti ili sa sobom goniti sto ovaca, sto e, koza ili tisuću, ili nego si. Plemeniti metali dakle, koji su e, ljudi cijenili e, su bili zamjena za određenu robu prije svega, ne znam, životinjske vrste. No, ponekad je pomalo je to predstavljalo problem, dakle, ta robna razmjena, jer vi kod robne razmjene rekoh, nije isto vrijednost jedne ovce i jedne ne znam, nija, krave. Isto tako ne znam ni ako ste željeli li naime, prije nego što i došla do uporabe. E, korištenje novca u početku kovanog prije svega kovanoga novca prije toga su bili reko plemeniti metali koji su se vagli pa onda na temelju te težine određenih plemenitih metala si dobivao drugu vrstu robe nije uvijek bilo lako, jer se kroz to plaćali su se i kroz materijalna dobra plaćali su se i određeni porezi. Pa onda, ne znam nije, ako morate platiti, ako je, ne znam nije, porez bio, recimo, ne znam nije, u vrijednosti dvije ovce, pa porez poraste, ne znam nije, za 20%, niste mogli dati dvije i pol ovce. Znači, tako da je praktični razlog zašto se prešlo sa razmjene materijalnih dobara na novac ili na plemenite metale koji su se koristili a to su prije svega bili dakle zlato srebro e, i bakar dijelom eh, je to bila i bronza ali češće, češće bakar no od ova tri ili četiri plemenita metala ipak je u e, korištenju je najčešće bilo srebro Srebro je bilo nekako kovina koja je bila najviše zastupljena, koju je bilo najviše i najčešće su se novci koji su se počeli dakle, kovati negdje, rekao, oko 7. stoljeća prije Krista, se koristilo srebro za kovanje novaca. Dakle, novac slično koji danas koristio se za kupovinu nekih dobara, ali i za plaćanje poreza hramu, caru i slično. Da. Što se tiče novaca, dakle, novci su se koristili za, rekao, plaćanje raznoraznih dobara, koristili se za plaćanje e, poreza, a, ali, za, dakle, za korištenje ovih dobara, oni koji su bili na vlasti, najčešće su carevi, vladari, kraljevi, da bi označili svoj novac, oni su ugravirali, gravirali su e, svoj lik. Dakle, da se znalo kome taj novac pripada iz kojega kraljevstvo, iz kojega carstva dolazi, tek kasnije je došlo do toga da su čak koristili i kada je u kojem vremenu se koristio zbog toga je recimo danas nama posebno u arheologiji e, i te od velike važnosti kad nađu se određeni kovani novac budući da imamo likove i ne samo da su bili ugravirani likovi određenih vladara nego su tijekom vremena onda počeli ugravirati i svoja imena to je pisati imena kojim, kome taj novac pripada, su od velike, velike koristi za današnje istraživanje arheološko da se zna u kojem vrijeme su pojedini se novci koristili i koji ih je koristio na određenim područjima. A kao što ste spomenuli, dakle, novac se koristio najčešće ili često za plaćanje poreza. U svetom, u vrijeme biblijskog čovjeka bili su raznorazni porezi. Naime, ljudi, biblijski ljudi su morali plaćati porez prije svega državnim vladarima i plaćanje tih poreza državnim vladarima su židovi plaćali u rimskome novcu naime plaćanje poreza rimljanima vladarima bilo je u njihovome novcu ali recimo tako kroz povijest židovskog naroda posebno kada su rimljani došli na vlast i kada su vladali područjima svete zemlje Rimljani su u početku izbjegavali na novac stavljati, ne znam, ugravirati pojedine poganske simbole. Nisu željeli na taj način previše u neku ruku židovima napakostiti ili nekako da, da, da ne idu u sukob, recimo tako, sa, sa podređenim narodima, ne samo sa židovima, nego i sa podređenim narodima, ali pojedini vladari koji su kasnije došli, koji nisu imali toliko osjećaja prema i društvenome i vjerskim pogledima pokrenih naroda evo ovdje govorimo prije svega o, o, o židovima su onda unosili i pojedine druge simbole koji su bili onako uvredljivi za, za židove dakle osim kao što rekoh novaca koji su plaćali poreze za državne vladare židovi su također plaćali i porez za uzdržavanje Jeruzalemskog hrama naime jeruzalemski hram je bio središnje mjesto židovske religije i dan danas dakle u srži židovske religije i židovska vjera se prije svega veže uz hran i sve ono što se u hramu događalo od prinosa žrtava dakle srž židovske vjere je vezan uz obrede koji su se događali oko hrama i židovi su dakle, bili ti koji su imali i tekakvog osjećaja za uzdržavanje svojega hrama do dana današnjega ne samo židovi nego i pojedine kršćanske e, denominacije imaju osjećaja, a u starome zavitu je dakle, bilo propisano da se jedna desetina onoga što je Bog dao čovjeku da se jedna desetina vrati Bogu. Da li kroz prinos žrtava, da li kroz prinos, kroz davanje određenih poreza. Dakle, jedna desetina onoga najboljega što je Bog davao čovjeku vraćalo se ponovno u neku ruku Bogu, dakle, kroz plaćanje poreza za uzdržavanje Jeruzalemskog hrama. Rekoh, to i danas pojedine zajednice kršćana također imaju taj osjećaj vratiti Bogu jer ono sve što imamo i sve što jesmo i materijalna dobra koja imamo i bogatstvo koje imamo jest Boži dar. Pa ako smijem jednu digresiju, slično i danas mi ne davamo desetinu, ali dužnost nas vjernika je pomagati i uzdržavati crkvu. Dakle, nije crkvenim pravilima propisano 10% ili neki drugi postotak, ali tu odgovornost imamo. Upravo to, ali, ali to je, dakle, iz ove činjenice trebali bi čovjek sebi posvijestiti da nije to, ne znam, nije davanje poreza za crkvu, za, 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 za ili, eno, u Hrvatskoj imamo, pa da se, ne znam, nije kroz ovoj ugovor između Vatikana i i države da se određeni novac daje za crkvu i za crkvene potrebe, nego dakle, prije svega je ova činjenica da je ono što imamo, da je to Boži dar, vraćanje Bogu. To jest, evo ovdje, institucija crkve koju je Isus ustanovio, dakle, želio je, to nije davanje crkvi, nego je kroz crkvu da crkva može izvršavati svoje poslanje, to jest da može prije svega staviti u, prvo, u prvi plan Boga, nije, ne daje se novac za čovjeka ili za instituciju, nego da ta institucija koja je Božjega, Božja ustanova, da se daje Bogu. Dakle, da čovjek bude svjestan da ono što ima, da je to Božji dar i da to ponovno dio od toga, dio toga vrati Bogu. O novcu u Svetom pismu govorili su, odnosno pisali su proroci ali u kontekstu opominjanja jer čim je novac čim je nekom materijalno bogatstvo u pitanju postoji mogućnost da dolazi do varanja do prevare do nekih nemoralnih i ilegalnih stvari pa evo što u tom kontekstu nam govoru proroci? da nažalost novac i materijalna dobra čovjeku trebaju za život i to je neminovno bez novca čovjek ili bez materijalnih dobara čovjek ne može živjeti no veliki problem je kako u biblijsko vrijeme, tako i danas, da nažalost ljudi kada dođu ili do neke materijalne sigurnosti ili do novaca u ovim današnjim nekim našim prilikama konteksta, da jednostavno čovjek zaboravi na Boga. Dakle, otiđe s jedne strane u jednu krajnost, a to je, da mu novac bude najvažniji, da mu život se počne vrtjeti oko novca i da mu život počne se vrtjeti oko toga da samo ima što je moguće više. Druga stvar je kao što rekao da u takovome gdje novac onda dolazi na prvome mjestu da zaboravi na Boga koji mu je to dao. Dakle, u počecima novac se smatrao da je to Boži dar. Novac i jest Boži dar. Ponavljam, sve što imamo i sve što jesmo jest od Boga. Nismo mi gospodari ni života, ni smrti, ni materijalnih dobara. Ali, dakle, čovjek, evo, kad je dođe do neke, hajmo recimo tako, sigurnosti, onda zaboravi na Boga. I u tome kontekstu proroci su često isticali tu opasnost bogatstva, da je ono, one, ono koje čovjeka odvrati od Boga. U neku ruku čovjek zaboravi na Boga jer ima dovoljno i misli da ima za sebe. Isus je puno govorio o novcu. Kaže se da je skoro svaka druga njegova prispodoba spominjala se neki novac ili neke materijalne vrijednosti. Da, Dakle, u, onom, u ovome kontekstu starozavjetnog gledanja na, na novac. Da su, naime, ljudi, kao što rekoh, potreban im je novac za život, međutim, vrlo često u tome materijalnom blagostanju čovjek zaboravi na Boga. I Isus je prije svega kroz svoje prispodobe, kroz prispodobe, gdje evo u neku ruku ne uvijek direktno i izričito da je spominjao novac, ali je želio upozoriti na dvije stvari koje sam eh, dakle jedna stvar je ovdje da je bogatstvo ono koje čovjeka vrlo često odvrati od boga a druga bitna dimenzija u svojim prispodobama eh, jest činjenica da bi čovjek koji ima materijalna dobra da bi trebao imati osjećaja i sluha za siromaha naime malo i ranije. Dakle u Starome Zavjetu kao što sam spomenuo bogatstvo je zgledano kao boži dar, ali upozoravano je na opasnost bogatstva. U novome Zavjetu, kad se napravi možda neka paralela između Staroga i Novoga Zavjeta, u novome zavjetu nije možda toliko govor o bogatstvu, o novcima kao što je to češće imamo u Starome Zavjetu, nego novi zavjet prije svega ističe duhovno, ne materialno u materijalnoj je, rekao, u starom zavitu često gledan kao Boži blagodat, boži dar, božje bogatstvo koje Bog daje, ali u novom zavitu Isus okreće i ističe da je puno bolje, puno je bogatiji onaj koji ima duhovno blago, a ne onaj koji ima materijalno blago. Dakle, Isus nije onaj neko tko se protivi novcu, koji smatra da je novac apsolutno ili nepotrebno, da treba bježati od novca, nego upućuje nas na to da racionalno i mudro koristimo i da duhovno stavljamo na prvo mjesto. Upravo tu. Dakle, nijekom slučaju Isus nije protiv bogatstva, nije protiv onih koji imaju, no, kao što i u svojim prispodobama ističe, bogatstvo može odvratiti od Boga ona prispada u bogatome mladiću gdje on nije se mogao odreći bogatstva koje je stekao i zato isus kaže da će takvi bogataši, bogataši teško ući u kraljevstvo nebesko jer im je materijalno na prvome e, mjestu dakle on nije ni u kome slučaju protiv materijalnoga protiv bogatstva nego dakle, to bogatstvo treba i mora biti usmjereno na onoga tko nema Dakle, na siromahe kojih je bilo i u biblijsko vrijeme, kojih je bilo i Isusovo vrijeme, kojih ima i dan danas. Znači, onaj koji ima, trebao bi imati sluha, osjećaja i to bogatstvo, novac koji mu je Bog dao, trebao bi koristiti ili da dadne ili da dijeli onima koji nemaju. Zanimljiva je prispodoba o Udovićinom novcu odnosno kad je ubacila jednu sitnu malu svotu usporedbi bi onim bogatašima koji su ubacivali veće svote. Na što nas upučuje taj ulomak? Dakle, Isus kroz ovu prispodobu, one bijedne udovice koja je, dakle, ono što je imala, dala je Bogu. Sve što ima, vraća Bogu. Bogataši ili bogatstvo nije cilj da od bogatstva se daju neke mrvice Bogu, gdje opet Bog nije u prvome planu. Znači, taj bogataš koji je ima prispada koji kojoj Isus spominje jest da bogataši daju samo dio svojega. Opet im je najvažniji novac, a od toga novca ja ću dati nešto malo i Bogu. Bog nije prosjak. Bog nije neki koji traži znači, mrvice. Bogu treba dati sve. Udovica je to shvatila i ne samo dakle, da je dala sve od svojega materijalnog bogatstva, nego je u biti dala sve Bogu jer se ona uzdala da će joj, iako nema materijalnih dobara, iako nema novaca, da je Bog taj koji će joj priskrbiti, koji će se brinuti za nju. Znači, Bog je onaj u kojega je ona vjerovala ili u kojeg se pouzdavala, a ne bogataši koji se opet nisu pouzdavali, iako su davali puno veću sumu novaca nego udovica ali oni su se i dalje uzdali u svoje bogatstvo. Sam Isusov život je bio dosta skroman, on nije imao puno novca znamo svi kako je izgledalo njegovo rođenje, da su i Marija i Josip imali i bol, velike muke, brojne probleme kako zapravo uh, skrbiti za Isusa, ali uh, i tu nas napravo nekako Isus svojim životom, jer on pravi čovjek, upućuje na to da se trebamo pouzdati i predati Bogu. Dakle, ne samo da prije svega Novom Zavitju, ne samo da je Isus onaj koji je poučavao, koji je navištao kraljevstvu Božje, koji nam je uprisutnio Boga koji je pravi čovjek, koji je pravi Bog, ne samo da u Svetome Pismu Novoga Zavita imamo Isusove riječi gdje nas Isus uči. On također uči i svojim životom, svojim primjerom. Da nam Isus nije ostavio ni jedne zapisane riječi, tojest da u Novom zavitu nemamo ni jedne Isusove zapisane riječi, svakako bili bi osiromašeni, ali iz onoga kako je Isus živio i to bi bilo dovoljno razumnome čovjeku da uoči i da zna kako bi trebao živjeti. Evo, i kroz način na koji je Isus živio, na koji je rođen, kako je i sam živio, je primjer kako se odnositi prema bogatstvu. Sve to pismo, ako ćemo malo u šire gledat, zapravo prema bogatstvu gleda različito, zapravo oprečno. Negdje je to uh, blagoslov, stabilnost, sigurnost, s druge pat, strane su opomene. Pa možda vjernike dok čitaju sveto pismo, možda to malo izbunjuje. Dakle, u, u smislu, kao što rekoh, ono što sveto pismo želi potaknuti jest da sve što imamo i sve što je od Boga. Dakle, bogatstvo materijalno jest Boži dar. No, ponavljam, ako se pravilno služi u svetome pismu, ako čovjek koristi taj dar koji je od Boga za drugoga i ako zanemari, ako ne zanemari Boga, onda je to ono istinska i prava vrijednost. No, kao što smo i mi sami svjedoci, čovjek u blagostanju vrlo često zaboravi na Boga. Kada mi kao vjernici smo, nekako kad se najčešće uh, molimo Bogu, kad se najveće, uh, ne znam ne okrećemo prema Bogu kad nam je teško. Kad smo u nevolji. Kad smo bilo bolesni, bilo ne znam, pritješnji raznim nevoljama, e, onda... Kad nam nekad... fali bogatstva, kad nam fali materijalnih stvari, Tako, između e, ostalog. Evo, bilo u, kad smo u nekoj vrsti oskudice, dakle, onda nam je nekako Bog na pameti i onda se okrećemo, e, Bože, pomozi. Bože, daj. Dok imamo, često, negdje nam je onda Bog po strani. Jer mislimo da u toj svojoj nekoj hajmo recimo, dostatnosti da možemo da nam je to dosta. E, kad dođe nevolje, vidimo da nije tako. I u tome kontekstu, dakle, i proroci, i mudrostna literatura često s jedne strane, dakle, govore, moglo bi se reći to oprečno, da bogatstvo jest Boži dar. Ono jest Boži dar, ali Boži dar koji treba upotrijebiti na isprava način. Upravo mudrostne knjige, kratko da se vratimo na njih, one nas također upućuju kako je bogatstvo to što nas ne usrećuje. Puno je bitnija pobožnost. Da, i ne samo to. Znači, ono što je... I to, toga smo... Dakle, mudrosna literatura je u biti literatura koja pokazuje mudrost biblijskoga čovjeka, koju je čovjek kroz povijest uočio i shvatio. To shvaćamo danas i mi. Bez obzira koliko god čovjek imao bogatstvo, nije to koje donosi sreću ma evo primjeri primjera možemo i na, na, na ne znam ni na, na tisuće beskonačno od onih koji u današnjem nekom našem svijetu imaju ne znam ni ja bogatstva bilo kakvoga materijalnoga pa milijune pa ne znam nija, koji su nam nekako vrlo često mladima idoli jesu neki sportaši nogometaši pa neki ne znam ja boksači ili kad pričaju koliko svake minute, tisuće i ne znam ja stotine tisuća e, dolara eura zarađuju e, glumci koji ne znam ja vrte se na televiziji koji su e, tako poznati a na kraju krajeva bezbroj primjera bilo oni, bilo njihova djeca koji počinu samoubojstvo gdje su na kraju krajeva nesretni e, i u osobnom životu i u obiteljskom životu, toliko rastava, toliko ne znam nija gdje, gdje, gdje nemaju istinskih onih pravih vrijednosti bez obzira što imaju basnoslovne e, cifre novaca. Kratko moramo spomenuti samo i poslanice. Novi zavjet ne priča se puno o bogatstvu, o novcu, o materialnim stvarima, ali kroz par redaka prolazimo i vidimo da e, slično kao i mudrostne knjige govoru da bogatstvo ne ispunja da to zapravo može biti velika napast da e, nešto Prilika za odmicanje od boga upravo to nešto slično dakle u ovome kontekstu samoga e, e, isusa gdje isus je isticao dakle, tu opasnost od samoga bogatstva tako ne znam, ne znam i pavao i poslanice e, žele reći ne samo da oni dakle prije svega oni koji su nasljednici apostola da ne budu ti koji su srebroljubci. Dakle, imamo u Novom Zavitu da je u biti najveće, najveća opasnost jest, jest srebroljubstvo. Oni koji, su, koji gledaju samo na novac. To je velika, velika opasnost. Na samom smo u kraju jedna poruka za naše gledatelje kako dobro upravljati novcem i materijalnim dobrima. Ha. A da ne padnemo u napas i nudaljimo se od Boga. Dakle, pravi, pravoga recepta, možemo tako reći, da nema. No, ono što, je, što se tiče bogatstva, dakle, to su ono što sveto pismo ističe. Prije svega, da treba čovjek, ako mu je Bog dao materijalne bogatstva, treba ih i koristiti, treba ih i umnažati, ali s jedne strane, dakle, treba ih davati onima koji nemaju. Paradoksalno je, a to je Isus neprestano svojim poslanicama isticao, dakle da više ima onaj koji daje nego li koji ne daje. Što čovjek više daje, više ima. To je paradoks u bilo kojim nekako području života. Tek onaj koji daje, tek tada ima. Koji je rasipan u darivanju, on njemu ne nedostaje. Stari zavjet, novi zavjet, Ilija, e, Udovica koja mu je dala ono malo što ima, nije nestalo iz čupa. Dakle, čovjek koji mu je Bog dao bogatstva, trebao bi ili morao bi to bogatstvo dijeliti. I sigurno što više dijeli, više će, više će imati. Ako imamo vremena, ja često znači, znam ispričati jednu finu prispodu. U prisu kaže da je jedan čovjek imao e, puno bogatstva i dijelio je, kako mi kažemo, šakom i kapom. Pa kad su ga pitali kako to dijeliš šakom i kapom, a imaš toliko, ne nedostaje ti. On kaže, ja dijelim šakom i kapom, a Bog uzvraća šakom i kapom. Samo što je Božja šaka i kapa veća. Sasvim sigurno uvijek veća od naših mogućnosti, tako da nam to može biti dobar primjer. Da ne zaboravimo na najpotrebniji, na najsiromašniji među nama, jer se to kasnije umnaža. Stigli smo pomalo do kraja. Velečasni Tomašević, stvarno puno toga smo prošli, puno toga smo rekli od novcu i bogatstvu u Bibliji. Hvala vam što ste bili naš gost i nadam se da ćemo se susretati dalje u emisijama. Hvala vam na pozivu. Evo, ako Bog da želim pozdraviti dakle, sve gledatelje, da se hranimo i da upoznajemo Bibliju iz dana u dan. Poštovani gledatelji, evo, čuli ste poruke našeg gosta. Hranite se Biblijom, upoznavajmo Bibliju. A do sljedećeg susreta želim vam mir i dobro. Srdačan pozdrav.